Klasično razdoblje grčke književnosti obilježila je tragedija. Dramska vrsta pisana u stihovima koja se razvila iz ditiramba. Tragedija u svoje središte smješta likove većinom iz grčke mitologije. Bogovi su iznimni, idealni junaci koji se svojim osobinama uzdižu iznad pojedinaca. Stil kojim oni to rade je uzvišen koriste pomno odabrane riječi i govore. U izdizanju su često presudne magične sile. Sve ovo što ste čuli na početku već smo govorili na prethodnim satima kada je bilo riječi o antičkoj književnosti uopće. Na današnjem satu bavit ćemo se jednim od predstavnika antičke književnosti, a to je Eshil i njegova tragedija Okovani Prometeji. Eshila mnogi teoretičari književnosti smatraju ocem klasične grčke tragedije. Eshil se rodio 525. godine prije nove ere, a umro je 456. godine. U svoje tragedije on uvodi drugog lunca, čime radnja postaje bogatija i javlja se dinamično scensko zbivanje u dijalozima. Tragedije od tada više nisu statične i prepune monologa dijalozi su i pokretači dramskih sukoba u kojima snage odmjeravaju protagonist i antagonist odnosno njegov protivnik grčke tragedije prate simboliku božanskog broja tri pa tako tri tematski povezane tragedije čine jednu cjelinu u svojim tragedijama esil kroz likove grčke mitologije progovara i o povijesnim i društvenim aktualnostima toga perioda Likovi dočaravaju ljudske sudbine. Njegovi likovi često trpe nepravde te iz toga izlače pouke o moralnosti. Neki od problema koje Eshil opisuje su osobni osjećaj, patnje, krivnja, kazna, osvjeta bogova, ljudska volja. Eshil vjeruje da su svi ljudski postupci uvjetovani Božijom željom i Eshilov bog ima neograničenu moć. Bogovi se mogu uplitati u sve sfere ljudskog života i kažnavati ljude za prijestupe. Okovani Prometej prva je i jedina sačuvana tragedija Eshilove cijeline o Prometeju. Ostale dvije, oslobođeni Prometeji i i vatronoša, nisu sačuvane. Pretpostavlja se da je Eshil u njima obradio cjeloviti grčki mit o titanu Prometeju koji je ukrao vatru s neba, i darovao ljudima. To je naljutilo vrhovnog grčkog boga Zeusa, pa mu se Prometej suprotstavlja. Eshil je napisao oko 90 drama, 70 tragedija i 20 satirskih igara. O čemu je zapravo riječ u mitu o Titanu Prometeju? Prema grčkoj mitologiji, Prometej je iz roda Titana, koji su bogovima, odnosno Zeusu, pomogli da dođe na vlast. Za mu je Zeus, kada je postao vrhovni bog, pridao nagradu da stvori život na zemlji. Prometej, čije se ime sa starog grčkog može da prevede kao onaj koji misli unaprijed, odlučio je da stvori ljude iz gline. Njegovi ljudi bili su nalik Zeusu i Heri, božanskom vrhovnom paru. U početku su sami bogovi takva bića iskorištavali ali Prometeju ih je bilo žao, pa ih je naučio da grade kuće, brodove, da uzgajaju i love životinje, pripremaju hranu te održavaju razne religijske obrede. Biće su to uskoro iskoristila i htjela da podignu pobunu protiv bogova. Ovdje je Prometej imao važnu ulogu, zbog čega je istradao od Zeusove kazne. Zeus je protjerao ljude, a Prometej nije mogao da dopusti da oni gladuju i smrzavaju se, pa im je jedne večeri u sabljeci trske dao žerevicu svječne vatre na Olimpu. Zeus je tada svoj bes usmjerio na njega. Osudio ga i kaznio da bude okovan o stijenu gdje će vječno biti sam dok mu orao kljuca jetru. Prometej ne želi da se pokori Zeusu i stojički trpi kaznu. Ovdje započinje radnja tragedije Okovanog Prometeja. Možemo da kažemo kako počinje in media res, odnosno odmah u središte, bez pričanja događaja koji su priči prethodili. Tragedija je pisana uzvišenim stilom. Puna je metafora koje često mogu da se tumače dvosmisleno. Okovanog Prometeja svrstavamo u rode epike. Jako je pisan u stihu. Taj stih odgovara daktilskom heksametru, koji je karakterističan za sve grčke tragedije. Zbog tema epskih dijela u kojima se on koristio, često se još naziva i herojski stih. Ovo su neke opće napomene o dijelu. Vrsta dijela je dakle tragedija. Mjesto radnje je planina Skitija u Grčkoj. Vrijeme je vrijeme sukoba grčkih bogova. Tema dijela je Prometeje sukup s vrhovnim bogom Zeusom. A ideja je da Esil u ovoj tragediji želi da pokaže kakav je bio svijet u vrijeme kada su njime vladali bogovi grčke mitologije. Poučava nas i tome da je uvijek važno slijediti svoje ideje i ne pokoravati se tiranima. Prelazimo sada na sadržaj drame. Snaga i moć drže Prometeja, a Hefes ga kuje za kamen. Hefesto plakuje Prometeja i njegov poziv kovača, a sila ga goni da to učini što je prije moguće. Hefesti njegove sluge odlaze, a Prometej započinje gorki monolog. Okeanidi se pojavljuju na krilatim kočijama koji su čuli buku koju su stvorili Prometejevi okovi. Okeanidi razgovaraju s Prometejem pokušavajući mu olakšati patnju i praviti mu društvo. Okean dolazi na krilatom konju i pokušava nagovoriti Prometeja da se pokori Zeusu. Prometej oštro reagira na ovaj prijedlog, pa Okean odlazi kako bi izbjegao svađu. Ija nailazi na Prometeja, bježeći od obada koju je poslala Hera. Razgovarajući s Prometejem, koji vidi budućnost, saznaje da će Promete osloboditi jedno od njezine djece, odnosno Herkula. Moli ga da joj kaže ko će svrgnuti Zeusa, ali ona joj odbija reći jer je to jedini razlog zbog kojeg može pregovarati sa Zeusom. I ja odlazi. Šta se zatim desilo? Zeus saznaje da promete zna ko će ga svrgnuti i šalje Hermesa k njemu. Hermes i Prometej počinju pregovarati. Promete je ljut jer Zeus nije došao osobno razgovarati s njim. Hermes traži od Prometeja da se pokori Zeusu i proreče njegovu budućnost, prijeteći da će ga uništiti. Kaže mu da će ga Zeus baciti u ponor Hada, gdje će mu orao tako pribijen kljucati jetru svaki dan. Prometej se naljuti i posvađa s Hermesom. Hermes ga napušta u trenutku kada Zeus počinje izvršavati svoju prijetnju. Zeus je ljud zbog Prometejeve neumoljivosti. Zemlja se trese i proguta Prometeja. Naslovni junak predstavlja simbol neugasive težnje za postignućem visokih ciljeva. On je simbol ljudske potrage za znanjem. Prometej je uzvišeni, monumentalni lik. Iako pada u ponor, ostaje čvrst i nepokolebljiv. Prihvata svoju tešku sudbinu. Njegova tragedija je tragedija genija. Sa jedne strane imamo Zeusa koga odlikuje tiranije i nasilje, a sa druge Prometeja koji je vođen pravdom i ljubavlju. Hermo i Hefes boje se Zeusova autoriteta, zbog čega su slični smrtnicima. Premda na kraju strada, Prometej je moralni pobjednik jer triumfuje njegova ideja o nepobjedivosti pravde i neumitnosti ljudskog napretka. Odnos fizičke i duhovne snage je obrnuto proporcionalan u ovoj drami. Ostali likovi su Hefest, moć i sila, Okean i njegove kćeri Okeanide, Hermes i Ija. Hefest je sin Zeusa i Here. On je bog vatre i kovaštva i on ima zadatak da veže Prometeja. Moć, odnosno Kratos, i sila Bija su sluge Hefesta, koji mrze ljude i nimalo ne sažalijevaju Prometeja. Okean je bog svjetske rijeke Okean, koja okružuje svijet i na čijoj se obali odvija radnja. On pokušava nagovoriti Prometeja da se pokori Zeusu. Okeanide su lijepe nimfe koje su cijelo vrijeme s Prometejem. Razgovaraju s njim i pokušavaju oblažiti njegovu patnju. Hermes je sin Zeusa i Maje. On je bog putovanja i glasnik Zeusa i bogova. Dolazi Prometeju radi proročanstva i upozorava ga da ne padne u ponor Hada. Ija je kćerka Ine, Zeusove ljubavnice, koja prokleta od Here, bježi iz svijeta i strašnog prebivališta. Neko vrijeme razgovara s Prometejem i saznaje sudbinu sebe i svoje porodice. Došli smo do kraja ovog nastavnog sata. Nastavnu jedinicu za vas je pripremila profesorica Maida Fazlić. Tekst čitala Saida Šehović.